Posljednjeg dana 58. Zagrebačkog salona primijenjenih umjetnosti i dizajna u Laubi su svečano dodijeljene nagrade najboljim izlagačima. Veliku nagradu su primili arhitekti Dinko Peračić i Miranda Veljačić za izložbu Usijano more. Sama tema izložbe je izuzetno zanimljiva. Dakle, ovaj rad koji je dobio nagradu je postav izložbe koja se dogodila u Rijeci u vrijeme Europske predstavnice kulture sa temom Usijanog mora, koja je metafora jednog stanja recimo interneta u cjelini ili prekomorske trgovine i života na moru u cjelini. Dakle, svih tih dereguliranih područja gdje neko mnoštvo ljudi pokušava neke svoje komunikacije, sudbine, poslove realizirati. Vodeći se geslom salona 2023. Ne radi sam, ocjenjivački sud je dodijelio i 3 jednako vrijedne nagrade te 3 posebne povelje, kao i nagradu mladim autorima do 35 godina starosti. Na neki način koji su pomakli granice između suvremene umjetnosti i dizajna i suvremene umjetnosti i primijenjene umjetnosti, koji su zapravo sklapali ta područja, ono što je zapravo danas gotovo nemoguće naći radove u vizualnom sektoru, a da ne amalgamiraju, dakle da se ne preklapaju. Geslo i temu 58. Zagrebačkog salona dala je kustosica Branka Benčić, prepoznavši kolektivni rad u suvremenoj umjetnosti kao najpoticajniju pojavu u sadašnjosti i za budućnost. Upravo u stvari ta mreža resursa zajedničkog mi se učinila kao u stvari taj neki resurs u okviru kojeg možemo stvarati ideju ove izložbe koja će se temeljiti na zajedničkom radu. Koji su to rekviziti i koja su to mjesta rada, artefakata koji ostaju u okviru izložbi, izložbenih scenografija, ali i u stvari kazališnih i izložbenih mašina. Među ostalima, jednako vrijedne nagrade primili su umjetnik Ben Kane za djelo Novi svijet rada, te braća Matija i Mauricio Ferlin za projekt Batajem Live, izložbu scenografije predstave Stasa Madhouse na Praškom kvadrijenalu. Zahvalan sam na Mauriciju kao na svom najbližem suradniku, jer kad razmišljamo o svom radu, razmišljamo o sebi kao svom kazališnom radu, razmišljamo o nekom radu koji je, nije samo moj, nego naprosto rad koji na jedan stvarno, nadam se, velikodušan način odlazi u druge univerzume, u druge svijetove koje umjetnici na neki način nude, ne samo Mauricio, nego i ostali suradnici. Tako da Stasa Madhouse je u stvari na jednoj razini stvarno baš kruna tog tipa suradničkog rada, u kojemu sam ja samo nositelj, tako nazvat, projekta izvedbe. Treću jednako vrijednu nagradu primio je autorski kolektiv koji čine Ana Labudović, Ana Hušman, Ivana Meštrov, Dubrovka Stekulić, Marko Tadić i Nikola Bojić za izdavanje prvog kola DIY biblioteke Nula općenito. To se radi sa tekstovima koji do sad nisu bili prevedeni, vrlo su različiti i mislim da su vrlo korisni. Baš je u biti namjerno su izabrani tako da budu različiti. Želja da ih se čita. Ne? Naklada je 300 komada, ručno se radi, rizo print koji se onda ručno šiva i sve su te publikacije besplatne i dijela se. Nisu u prodaji. Naposljetku, nagrada za mlade autore je dodijeljena Tinu Dožiću i Mirni Udovčić, koji su uz Hrvoja Đukeza kao graditelja surađivali na projektu Šumska koliba u sklopu Dožićevog šire grada Dromomanija. Njime su ispitivali mogućnosti bivanja suvremenog čovjeka s prirodnim okolišem i putovanja. Od samog početka projekta ideja je da Mirna i ja surađujemo, pa tako ja sam imao ideju da se napravi ta koliba i u razgovoru sa Mirnom u stvari došao do toga da ćemo je napraviti, a Mirna je bila ta koja je u potpunosti onda u stvari ostvarila arhitektonsku ideju i rješenje same kolibe. Slijedi Tinov zaključak umjetničkog istraživanja, a to je kritika bijega od civilizacije, da je bijeg od civilizacije nemoguć. Isto tako ova koliba ne dobiva svoju fasadu, nego je osoba izložena, znači ne postoji interijer, ona se ne može sakriti, ne može pobjeći. Nagrađeni radovi su svojevrsni putokazi do idućeg Zagrebačkog salona primijenjene umjetnosti i dizajna za 3 godine u organizaciji Ulupuha. Sada slijede saloni arhitekture i vizualnih umjetnosti koji će za svoja polja trenutke sadašnjosti pokušati trasirati za budućnost.